E ljudi, sigurno vam se desilo da vam ostane pola glavice kiselog kupusa i ne znate šta ćete s njom. E, napravite podvarak. Znači stavite, prepečete malo slaninu, isječkate glavicu koja vam je ostala kupusa i polako počnete da dimstate. Stavite malo maslinovog ulja. Ovo jelo voli ulje, znači mora malo biti masnije. Šta ćemo sljedeće uraditi? Znači pustit ćemo da dimsta lagano. Uzet ćemo jedan lovorov list. Bacit ćemo lovorov list. I polako pustiti da se krčka. Za to vrijeme donesete i još malo bibera i crvene paprike. Znači, ljudi moji, stavite crvene paprike. I malo bibera. Sve se lijepo promiješate. I ostavit ćemo da lagano krčka. Nakon 5 do 10 minuta dosućemo još malo ulja dok ova voda ispari. U dodatak ovom jelu još možete da uradite kao što ćemo mi uraditi. Skuhate krompir i polutke krompira servirate u ovo i to vam je sasvim dobar ručak. Znači, ako vam je ostalo kiselog kupusa, napravite ovaj divan i poznati recept, drugari moji, podvarak. Znači, to je tipično zimsko jelo, ali evo, pošto je zahladnilo, može i sada. Ostanite uz video. I, znači, stavljamo još malo ulja. I uvijekućemo. I evo, pogledajte kako to sad već druga priča. Manjit ćemo malo vatru. Tako je. I nastavit ćemo da krčkamo. I, dragi moji, evo ga, naš podvarak je gotov. Pogledajte kako je kupus lijepo omekšao, sjedinio se sa slaninicom. Znači, jednostavno naspete podvarak. Tako. Kuhani krompir uzmete. Prepolovite ga lijepo. Hop, stavimo. Uzet ćemo malo svježeg peršuna. I posut ćemo po našem jelu. Malo samo maslinovog ulja ćemo staviti na krompir. I, dragi moji, ponovo imamo jedno predivno jelo ispod masline. Podvarak sa kuhanim krompirom. Prijatno!